U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, u pomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zaziv Duha Svetoga. Dođi, duše presveti, sa neba nas posjeti zrakom svoje milosti. Dođi, Oče ubogih, djelitelju dara svih, dođi, srca svjetlosti. Tješitelju tako blag, ti nebeski goste drag, pun miline hlade tih. Umornima odmore, u vrućini lahore, razgovore žalosnih. Sjaju svjetla blaženog, sjaj u srcu puka svog, napuni nam dušu svu. Bez božanstva tvojega čovjek je bez ičega, tone sav u crnom zlu. Nečiste nas umivaj, suha srca zalivaj, vidaj rane ranjenim. Mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene, ne daj nama putem zlim. Svim što vjeru imaju, što se u te ufaju, 7 svojih dara daj. Daj nam krijepost zaslužnu i smrt lijepu blaženu, daj vjekovit svima raj. Amen. Pošalji duha svojega i postaće, i obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha Svetoga poučio srca vjernika, daj da u tome istom duhu, što je pravo hoćemo, i njegovoj se utjesi vazda radujemo. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Presveta Djevice Marijo, Gospo snježna, ti koja si u svojoj neizmjernoj ljubavi prema ljudima ostavila čudesni znak bijelog snijega usred ljeta na rimskom brežuljku Eskvilinu, pogledaj na nas, svoje vjerne sinove i kćeri. Dolazimo ti u ovoj trodnevnici s punim povjerenjem, moleći tvoj moćni majčinski zagovor. Očisti naša srca da budu bijela poput snijega u ovoj trodnevnici za svakog vjernika koji moli s nama, za naše obitelji i za ovu posebnu nakanu koju sada u tišini stavljamo u tvoje bezgrešno srce. Amen. Prvi dan. Čudo znaka i buđenje vjere. Danas se spominjemo čuda kada su pobožni supružnici, nemajući djece, odlučili svoju imovinu darovati Majci Božjoj. Gospa im se ukazala u snu i zatražila da joj sagrade crkvu na mjestu koje će ujutro osvanuti prekriveno snijegom. Bog progovara kroz čuda kada su ljudska srca otvorena. Molimo danas za dar žive i nepokolebljive vjere u našim životima, da prepoznamo Božje znakove. O slavna Gospo snježna, tvoj nam čudesni znak pokazuje da Bogu ništa nije nemoguće i da On uslišava molitve onih koji mu služe čista srca. Umnoži našu vjeru, pomozi nam da u trenucima sumnje i ljetnih žega života ostanemo čvrsto oslonjeni na Tvoga Sina Isusa. Sveta Marijo, Gospo snježna, moli za nas. O Marijo, koja si čudesnim snijegom označila mjesto svoga hrama
očisti naše duše. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O Marijo, zaštitnice u svim životnim žegama i nevoljama, budi naš zaklon. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O Marijo, Majko Crkve i kraljice naših obitelji, povedi nas Isusu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, u pomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zaziv Duha Svetoga. Dođi, duše presveti, sa neba nas posjeti zrakom svoje milosti. Dođi, Oče ubogih, djelitelju dara svih, dođi, srca svjetlosti. Tješitelju tako blag, ti nebeski goste drag, pun miline hlade tih. Umornima odmore, u vrućini lahore, razgovore žalosnih. Sjaju svjetla blaženog, sjaj u srcu puka svog, napuni nam dušu svu. Bez božanstva tvojega čovjek je bez ičega, tone sav u crnom zlu. Nečiste nas umivaj, suha srca zalivaj, vidaj rane ranjenim. Mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene, ne daj nama putem zlim.
svim što vjeru imaju, što se u te ufaju, 7 svojih dara daj. Daj nam krijepost zaslužnu i smrt lijepu blaženu, daj vjekovit svima raj. Amen. Pošalji duha svojega i postaće i obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću duha svetoga poučio srca vjernika, daj da u tome istom duhu, što je pravo hoćemo i njegovoj se utjesi vas da radujemo. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Presveta djevice Marijo, Gospo snježna, ti koja si u svojoj neizmjernoj ljubavi prema ljudima ostavila čudesni znak bijelog snijega usred ljeta na rimskom brežuljku Eskvilinu, pogledaj na nas, svoje vjerne sinove i kćeri. Dolazimo ti u ovoj trodnevnici s punim povjerenjem, moleći tvoj moćni majčinski zagovor. Očisti naša srca da budu bijela poput snijega u ovoj trodnevnici za svakog vjernika koji moli s nama, za naše obitelji i za ovu posebnu nakanu koju sada u tišini stavljamo u tvoje bezgrešno srce. Amen. Drugi dan. Čistoća srca i duše. Snijeg koji je pao usred kolovoškog sunca simbol je tvoje savršene čistoće, Marijo. Ti si bezgrešna, očuvana od svake ljage grijeha. U današnjem svijetu, koji često gubi osjećaj za sveto, čistoću i skromnost, tvoj nas snježni znak poziva na obraćenje i čišćenje naše nutrine kroz sakrament svete ispovjedi. Gospo snježna, ti koja blistaš bijelinom nebeske milosti, izmoli nam kod svoga Sina milost čistoga srca, čistih misli i plemenitih namjera. Neka tvoj snijeg padne na plamen naših grešnih strasti, ljutnje, zavisti i nemira. Učini naša srca sličnima tvome. Sveta Marijo, Gospo snježna, moli za nas. O Marijo, koja si čudesnim snijegom označila mjesto svoga hrama, očisti naše duše. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O Marijo, zaštitnice u svim životnim žegama i nevoljama, budi naš zaklon. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O Marijo, Majko Crkve i kraljice naših obitelji, povedi nas Isusu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, u pomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zaziv Duha Svetoga. Dođi, duše presveti, sa neba nas posjeti zrakom svoje milosti. Dođi, Oče ubogih, djelitelju dara svih, dođi, srca svjetlosti. Tješitelju tako blag, ti nebeski goste drag, pun miline hlade tih. Umornima odmore, u vrućini lahore, razgovore žalosnih. Sjaju svjetla blaženog, sjaj u srcu puka svog, napuni nam dušu svu. Bez božanstva tvojega čovjek je bez ičega, tone sav u crnom zlu. Nečiste nas umivaj, suha srca zalivaj, vidaj rane ranjenim. Mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene, ne daj nama putem zlim. Svim što vjeru imaju, što se u te ufaju, 7 svojih dara daj. Daj nam krijepost zaslužnu i smrt lijepu blaženu, daj vjekovit svima raj. Amen. Pošalji duha svojega i postaće i obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha Svetoga poučio srca vjernika, daj da u tome istom duhu, što je pravo hoćemo, i njegovoj se utjesi vazda radujemo. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Presveta Djevice Marijo, Gospo snježna, ti koja si u svojoj neizmjernoj ljubavi prema ljudima ostavila čudesni znak bijelog snijega usred ljeta na rimskom brežuljku Eskvilinu, pogledaj na nas, svoje vjerne sinove i kćeri. Dolazimo ti u ovoj trodnevnici s punim povjerenjem, moleći tvoj moćni majčinski zagovor. Očisti naša srca
da budu bijela poput snijega u ovoj trodnevnici za svakog vjernika koji moli s nama, za naše obitelji i za ovu posebnu nakanu koju sada u tišini stavljamo u Tvoje bezgrešno srce. Amen. Treći dan. Marija, utočište i zaštita. Na mjestu gdje je pao snijeg podignuta je u Rimu bazilika Svete Marije Velike, prva crkva posvećena Majci Božjoj na zapadu. Pod njezinim krovom stoljećima vjernici pronalaze utočište u svim nevoljama. Marija je naša sigurna kuća, sklonište od svake oluje i jamac našeg spasenja. O Majko i Gospo snježna, uoči Tvoga velikog blagdana mi se potpuno predajemo Tvojoj zaštiti. Budi zaklon našoj domovini, našoj mladeži, našim starima i bolesnima. Podigni svoj majčinski plašt iznad svih nas koji Te zazivamo i privedi nas na kraju našeg zemaljskog hodočašća u vječnu domovinu na nebesima. Sveta Marijo, Gospo snježna, moli za nas. O Marijo, koja si čudesnim snijegom označila mjesto svoga hrama, očisti naše duše. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O Marijo, zaštitnice u svim životnim žegama i nevoljama, budi naš zaklon. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O Marijo, Majko Crkve i kraljice naših obitelji, povedi nas Isusu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Litanije Gospe snježne. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski, Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta, Bože, smiluj nam se. Duše sveti, Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Gospo snježna, znaku Božje svemoći, moli za nas. Gospo snježna, bjelino nebeske čistoće, moli za nas. Gospo snježna, uresu rimskog brežuljka Eskvilina, moli za nas. Gospo snježna, zaštitnice od duhovne i tjelesne žege, moli za nas. Gospo snježna, čuvarice svetoga hrama, moli za nas. Gospo snježna, radosti pobožnih supružnika, moli za nas. Gospo snježna, uslišateljice skrovitih molitava, moli za nas. Gospo snježna, koja hladiš plamen naših grešnih strasti, moli za nas. Gospo snježna, sjajna zvijezdo usred ljetnoga mraka, moli za nas. Gospo snježna, utočište i obrano naša, moli za nas. Gospo snježna, utjeho žalosnih i bolesnih, moli za nas. Gospo snježna, zaštitnice naših domova i obitelji, moli za nas. Gospo snježna, radosti svih vjernika, moli za nas. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveta Gospo snježna, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući i milosrdni Bože, koji si po čudesnom znaku snijega i zagovoru presvete Djevice Marije, Gospe snježne, ljudima darovao nebesku utjehu i vidljive znakove svoje prisutnosti, dopusti nam, molimo te, da po njezinu majčinskom zagovoru budemo očuvani od svih opasnosti tijela i duše, očišćeni od svakoga grijeha, te jednom prispijemo u slavu gdje ti živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.